Gost Newsrooma je gradonačelnik Krka i predsjednik Primorsko-goranskog saveza Dario Vasilić, koji se uključuje putem video veze. Dobrodošli. Hvala lijepo i srdečan pozdrav svim vašim gledateljima. Da se nadovežemo samo na ovu prethodnu priču iz Rijeke, čisto me zanima kakvo je stanje u vrtićima u gradu Krku, jesu li tamo zaposleni nezadovoljni plaćama? Pa mogu bih ocijeniti da je neusporedivo u odnosu na ovo što sam slušao u vašem prilogu, iako se nalazimo u istoj županiji, grad Rijeka je glavni grad Primorsko-goranske županije, međutim jednostavno je i plaće u vrtićima moraju poštivati rast osnovice u osnovnom školstvu i za isti koeficijent u vrtiću i u školi ne smije biti razlike, što je u gradu Rijeci prisutno već dulje vrijeme. Istina, oni su prošle godine značajno povećavali plaću, ali kad puno zaostajete, onda vam puno treba da dostignete prosječne plaće kakve su u gradu Krku i materijalna prava zaposlenika, tako da mi u stvari nemamo nikakvih problema sa sindikatima. To je dobro čuti. Evo, dakle, plaće u vrtićima i u osnovnim školama u gradu Krku su dakle izjednačene, je li? Potpuno izjednačene, ista je državna osnovica kao što je u školi, tako i u vrtiću. Materijalna prava su vezana za gradsku upravu i ona su bolja nego što je to u državnom sustavu. Nemamo trenutno neupisane djece, iako je vrtić veliki i samo grad Krk ima 320 upisane djece bez liste čekanja i prostori su relativno novi, znači svake godine se obnavljaju i prilagođavaju i tehnološki i funkcionalno potrebama djece u današnje vrijeme. Što mislite o ovoj reformi plaća u javnom sektoru koju provodi vlada, odnosno predlaže? Jesu li te povišice dovoljne? Vidimo da liječnici, učitelji, profesori smatraju da nisu, neki prijete štrajkovima, neki novim prosvjedima. Kako je vaše mišljenje? Pa zaposlenici u javnom sektoru su daleko sa svojim primanjima ispod primanja koja su u privatnom sektoru i to posebno u manjim gradovima kao što je grad Krk ili kao što su naše općine na otoku Krku, stvara problem i donosi podkapacitiranost javnog sektora i nedovoljan broj ljudi u tim službama i u zdravstvu i u hitnoj medicini i u turističkim ambulantama, ali naravno i u policiji, lučkoj kapetaniji, domovima umirovljenika i svim drugim službama. Postoji problem da recimo imate u gradu Krku na 20.000 stalnih stanovnika, na 70.000 vikend kreveta i 70.000 turističkih kreveta broj policajaca kao u zimskom razdoblju. I recimo kod bilo kojeg prometnog udesa čeka se dolazak patrola i nekoliko sati. Što mislite koliko ova reforma plaća sad pred izbore može možda biti i minus na kraju za HDZ, iako je premijer Plenković sasvim sigurno od toga očekivao korist na izborima? Da, ja mislim da je HDZ odredio loš trenutak za reformu svih koeficijenata u državnom i javnom sektoru. Radi se, kako znamo, negdje oko 250.000 plaća i 250.000 ljudi. I naravno da se ljudi uspoređuju i neovisno o tome koliko je plaća bolja u odnosu na prethodno razdoblje, uvijek na neki način gledate da neko drugi za manje posla kojeg obavlja ili za manje odgovoran posao dobiva više. Tako da ocjenjujem da je vlada krivi tajming odabrala i da je ovu reformu trebalo ući, svakako o njoj se već govori godinama, ali svaka bi vlada to učinila na početku, a ne na kraju mandata. Vaša stranka, Primorsko-goranski savez, jedna je od onih 11 koje organiziraju subotnji prosvjed protiv vlade na Trgu Svetog Marka. Zašto je vama osobno imenovanje Turudića za glavnog državnog odvjetnika bila ta kap koja je prelila čašu, pa da ste se dogovorili i usuglasili s oporbenim kolegama da je vrijeme za javni prosvjed? Pa kad vidite da se 11 stranaka dogovorilo oko zajedničkog prosvjeda, oko zajedničke javnog isticanja svojih stavova, oko motiviranja građana da nam se priključe i da iskažu svoje nezadovoljstvo, to je, iz toga proizlazi da se ne radi o predizbornom skupu. Jer predizborni skup bi naravno održavale stranke pojedinačno ili stranke koje su u koaliciji. Teško je predizborno s istim porukama
porukama izlaziti sa onim strankama s kojima ne namjeravate predizborno koalirati. Ovdje se radi o velikoj grupaciji lijevih, lijevocentrističkih, liberalnih stranaka koje imaju puno zajedničkih vrijednosti i koje se vide zajedno u formiranju većine u novom sazivanju novog parlamenta i novog Hrvatskog sabora. To je razlog da smo se udružili, to je razlog da smo pozvali građane, jer ocijenili smo da je došao trenutak u kojem su u kojem je ugrožena vladavina prava, ugrožena demokracija, ugrožene su ljudske slobode, a to su ipak temeljne vrijednosti života u jednoj državi, u jednom društvu, i građani ne smiju ostati tihi na to. Prosvjedi su potrebni, mislim da će se oni intenzivirati kako nam se izborni dan približava i da će naravno biti prosvjeda i prosvjetnih radnika i liječnika, suce smo nedavno imali, i da će ljudi slobodno izražavati svoje stavove o brojnim pitanjima koja su vezana za kvalitetu njihovog života u državi. E sad, kad ste rekli 11 stranaka nije predizborni skup jer nisu ista koalicija, može li doći do neke šire koalicije prema vašem mišljenju od ove u kojoj ste vi trenutno, a vi ste u toj koaliciji Centra s IDS-om, Fokusom i Čačićevim reformistima? Naša je koalicija otvorena za nove partnere i sad pregovaramo sa još nekim manjim strankama kako bi naša koalicija bila još šira, naravno sa strankama koje su u lijevom centru ili centru. Međutim, mislim da je neki dogovor svih stranaka, posebno sa SDP-om i sa platformom Možemo, skoro nemoguć. To se pokazalo i kroz pregovore između SDP-a i Možemo oko formiranja zajedničke velike koalicije koja bi sigurno onda mogla okupiti sve manje opcije u Hrvatskoj. Tako da čini mi se da ćemo ovako kako sad stvari stoje izlaziti samostalno, osim onih koji su pokazali koalicijski potencijal kao što je to naša koalicija. Pa evo, danas mi u emisiji Arsen Bauk bio nešto otvoreniji prema ideji da se možda još uvijek stigne i proširiti koalicija gdje bi, kako je rekao, SDP bio stožerna stranka ljevice, ali kaže ne želi ništa više javno iznositi dok to ne raspravi na tijelima stranke. Kad bi došla neka ponuda, hipotetsko je pitanje, iz SDP-a prema vašoj koaliciji, biste li je prihvatili? Da, mi smo otvoreni za razgovore i naravno ti razgovori su uvijek uvjetovani i programskim opredjeljenjima, a onda naravno i sa određivanjem trenutne snage svake pojedine stranke i mogućnosti da svaka stranka u koaliciji pronađe svoje interese i neki svoj put. Mislim da je prekratko vrijeme do izbora da se to može postići, tako da ja ne vjerujem da je to moguće. Kad je riječ o vašoj osmoj izbornoj jedinici gdje zapravo vaša stranka i djeluje, očekujete li možda bolji rezultat HDZ-a nego ranije zbog ovih velikih infrastrukturnih projekata kojima se vole pohvaliti u vladi, posebno ministar Butković, pa evo nedavno je u Rijeci otvoren novi kompleks bolnice za žene i djecu, KBC na Sušaku. Čak su i SDP-ovi gradonačelnici i župani priznali da je vlada tu dosta uložila. Činjenica zaista je, u Rijeci, u Primorsko-goranskoj županiji realizirano je puno vrijednih kapitalnih projekata, cestovne infrastrukture, ali naravno i društvene infrastrukture, ovo koju ste vi u pitanju istakli. To su stvarno projekti koji se mogu nazvati generacijski. Trenutno se isto tako govori i o potrebi izgradnje novog Krčkog mosta zbog velikih gužvi tijekom cijele godine, posebno u ljetnim mjesecima, na izlasku s otoka Krka i na ulasku prema otoku Krku. I sigurno će to vladi HDZ-a i HDZ-u novim parlamentarnim izborima donijeti nešto bolju poziciju nego što je to bilo prije 4 godine. No međutim, naša mjerenja koja su redovita u 8. izbornoj jedinici sa agencijama koje se bave ispitivanjem javnog mnijenja govore u prilog činjenici da je HDZ ostao na nešto sitno boljem rezultatu nego što je to bilo prije 4 godine, tako da mislim da oni ne mogu više od 4 mandata u Saboru kod nas ostvariti. Što bi za vas bio uspjeh subotnjeg prosvjeda na Markovom trgu? Pa gledajte, ja mislim da je taj prosvjed već sad uspio u samoj organizaciji. Jer kad gledate
neki analitičari, neki internetski portali proglašavaju prosvjed fijaskom prije njegovog samog održavanja. Naravno, takva retorika demotivira građane na priključivanju prosvjedu. Ja bih rekao da je to prosvjed u kojem sudionici neće nositi sa sobom plinske boce, ali će nositi sa sobom veliku količinu građanskih vrijednosti. I to je veliki uspjeh ovog prosvjeda i mislim da će on biti uspješan bez obzira koliko nas se okupilo na Markovom trgu. Zašto tražite da se Sabor odmah raspusti i raspišu izbori kad je očito da će izbora biti vrlo brzo? Da, gledajte, činjenica je da se oni moraju održati do 20. rujna ove godine u redovnom roku za parlamentarne izbore, ali složit ćete se da ova količina političke hajdučije koja je inicirana od HDZ-a kao vladajuće stranke sa svim ovim problemima u svim sektorima, a posebno u pravosuđu koje je na neki način bio i okidač organizacije ovog prosvjeda, ukazuju na to da bi izbori trebali biti čim prije i da bi građanima trebali dopustiti da se izjasne, da izaberu neke nove politike, neke nove vrijednosti koje bi Hrvatskoj pružile novu priliku. Što vi mislite, kad bi se mogli zapravo dogoditi ti izbori? Jasno je da vladajuća većina neće sad raspustiti Sabor na zahtjeve oporbe. U najboljem slučaju imat ćete raspravu u Saboru o raspuštanju Sabora. Ali što vi mislite kad bi vladajuća većina, prije svega Andrej Plenković, mogli odlučiti se za izbore? Da, nije za očekivati da će se sad prihvatiti inicijativa oporbe da se raspusti Hrvatski sabor, ali za očekivati je da će u redovnom roku završetka ove sjednice sabora, a ona završava 22. ožujka, da će to biti zadnji dan saborskog zasjedanja i da će taj dan se u stvari i raspustiti Hrvatski sabor, a to znači po Ustavu predsjednik Republike mora raspisati izbore u roku od 60 dana, i oni će se održati vjerojatno od prve nedjelje u svibnju pa zaključno do treće nedjelje u svibnju. Po mojim procjenama to je nekako optimalno vrijeme kad se mogu očekivati parlamentarni izbori. Da, jer 9. lipnja su izbori za Europski parlament. Treba ipak neki razmak između ta dva izborna ciklusa. Da, oni izbori ne mogu biti u istom danu i činjenica je da i zbog organizacije izbornih povjerenstava, biračkih odbora, procedure predaje liste, da je u stvari važno da se napravi neki odmak od mjesec dana između jednih i drugih izbora, tako da ja mislim da sve govori o tome da će izbori biti početkom svibnja. Vaša koalicija, ove 4 stranke centra, pretpostavlja zajedno ide onda i na izbore za Europski parlament. Jeste li već razgovarali tko će biti nositelj, hoće li to biti trenutni zastupnik IDS-a u Europskom parlamentu, gospodin Flego? Da, ja se nadam i barem u dosadašnjim razgovorima gospodin Walter Flego trebao bi biti nositelj naše zajedničke liste. Međutim, s obzirom da je Hrvatska jedna izborna jedinica na europskim izborima, očekujemo još podršku brojnih regionalnih stranaka u Hrvatskoj koje će nam se na europskim izborima pridružiti i koje možda neće s nama ostvariti suradnju na izborima za Hrvatski sabor, ali hoće na europskim. Očekujete dakle i širu koaliciju za europarlamentarne izbore? Da, i intenzivno razgovaramo svaki tjedan sa novim potencijalnim partnerima. Na kraju, kako gledate ulogu predsjednika Milanovića u kampanji? On sasvim sigurno sa svojim istupima, sa kritikama vlade, djeluje na birače. Definitivno djeluje i naravno ja ocjenjujem njegovu ulogu pozitivnom i na neki način sreća je da Hrvatska sad ima podijeljenu na neki način u političkom smislu predsjednika od vlade, jer predsjednik ima puno medijskog prostora i može reagirati, kako to Zoran Milanović zna, vrlo snažno na sve nezakonitosti, na sve malverzacije koje se od strane HDZ-a događaju i kojeg smo svjesni. Tako da je njegova uloga izuzetno važna i složio bih se da je na neki način on predvodnik oporbe, bez obzira što je predsjednik Republike i što u stvari nije član u ovom trenutku ni jedne političke stranke.
Znači li to da biste ga možda mogli podržati i za drugi mandat ako se odluči? U ovom trenutku je rano o tome govoriti, jer bi vjerojatno kandidat za predsjednika trebao najprije zatražiti od nas podršku, tako da još nismo o tome razgovarali, ali pretpostavljam da je to izgledno. Hvala vam najljepša na gostovanju u Newsroomu N1. Bio ovo gradonačelnik Krka i predsjednik PGS-a Dario Vasilić. Hvala vam lijepo.